Vrijeme je za maškare. Period je to u godini kada se osmišljaju i dizajniraju posebni odjevni predmeti kako bi se barem na jedan karnevalski dan građani pokazali u apsolutno drugačijem svjetlu nego inače. Narodno uvjerenje je da maskiranje zapravo štiti od nesreće, svega lošeg što ih može snaći i čega se boje. Zbog toga su učenici i nastavnici Katoličkog školskog centra Ivan Pavao II. Izašli na ulice te svojim kostimima uveselili prolaznike, ali i obojali gradski trg u Bihaću. Prošle godine smo ih htjeli biti Egipćani, ali smo imali samo slobodnu temu, pa baš nismo mogli. Pa kad smo saznali ove godine da to radimo, onda smo dobili ideju da budemo oni, jer smo to učili u 6. razred iz povijesti. Pa baš je zabavno ove godine. Jučer smo imali slobodnu temu, a danas hodamo oko grada i da, to je sve. Meni je također bilo zanimljivo, naša je to bila ideja i prošle godine, kao što on kaže, međutim, zbog korone i naravno tih situacija nismo mogli, ali evo, sad nas ispunila ta želja, sad smo, evo, Egipćani. Osim Egipćana u centru Bihaća, dijelom općeg veselja bili su i anđeli, figure iz Minecraft igrice, klaunovi, Lego kocke, pa i agenti. Ja sam agenac iz neke serije i ovako sam se uspio nekako obući u zadnju minutu. A ti? Ja sam zec, ali sam sam ovo napravio. Evo, dečki, kako je vama bilo zapravo raditi na izradi maškara? Pa, meni je bilo vrlo lijepo nekako, svi smo se okupili razredi i ono, baš nam je bilo fino, hodili smo oko grada, evo sad smo došli ovdje malo proslaviti. Da li ti voliš matematičke znakove i matematiku općenito? Pa volim, inače ovako, zaljubljen sam, tako ću reći, u matematiku i jednostavno volim matematiku. I kako ti je na maškarama danas, ti si minus, jel tako? Da, tako, ja sam minus i pa meni je, me se osjećam lijepo. Suana Čaušević. Kako ti je Suana bila? Odlično i tu kad smo išli u grad, pričali smo, zabavljali se i tako. Ja zovem Tina Jurić i bile, još je veoma lijepo, fina je muzika i svi se zabavljamo. Ja sam Dalija Šašinović, lijepo mi je. Ja sam Nasija Mujić, ja mislim da je ovo bilo odlično i da je trebali imati ovako više ovi u grad kad idemo. Ja mislim da je jedan ovo od prvi, prvi put da idemo, ili drugi, znaš tako. Ja sam Tina Dojmović i meni je stvarno lijepo, ja se nadam da će biti iduće godine i da će se ovo nastaviti kao tradicija. Običaji maskiranja rašireni su po cijeloj Evropi, a tradicionalno se obilježavaju u ovoj obrazovnoj instituciji, kazala je Martina Jurić, direktorica Katoličkog školskog centra Ivan Pavao II. Mi u našem nastavnom planu programu imamo teme gdje pravimo i izrađujemo maske i onda smo povezali to da bude još zabavnije, pravili smo cijele kostime, djeca uživaju u tome, nastavnici također i roditelji također nam uvijek pomažu. Ovo je dan kada možemo biti netko drugi. Mašti na volju i možete biti što želite, kad god. Uostalom, svi ljudi nose maske svaki dan ovaj dan kad možemo stvarno biti ono što nismo. Šarene kostime kreirali su učenici uz pomoć roditelja, ali i nastavnika u ovoj školi. Učiteljice Pršu, možda da nam kažete kako je bilo učestvovati u izradi sami maškara? Pa mi već unatrag mjesec dana se pripremamo, kao što vidite, ručno izrađujemo kostime, trudili smo se, možete pogledati, oni su to sami, imali smo naravno pomoć roditelja koji su nam pomogli izraditi ove plašteve. Kako je tebi bilo učestvovati u izradi ovih maski? Je se zabavljao sa kolegama? Da. Da li ti je to ok nositi onako, da li ti je simpatično? Da. Je li nekako je tebi bilo izrađivati maškare? Lijepo. Koje su ti najljepše maškare danas? Su li vaše ili neke druge možda? Naše. Najmlađim građanima pridružio se i bihaćki gradonačelnik Elvedin Sedić, koji u svom govoru ističe da je ovo optimistična najava obilježavanja dana grada Bihaća i dodaje da su mladi naša budućnost. Oni već tradicionalno to rade svake godine i meni je drago da se poklapa nekako sa danima obilježavanja dana grada Bihaća. I ovo je jedna dobra uvertira. Mi inače svi uvijek govorimo da na mladima svijet ostaje i da su djeca naša najveća radost i to zapravo jeste tako. Katolički školski centar današnjim okupljanjem i maškarama ovdje pokazuje da je to tako i meni je drago zbog toga. Inače sam oduvijek govorio da su djeca u fokusu i mog ličnog rada, ali evo i grada Bihaća sigurno ćemo u narednom periodu puno pažnje posvetiti mladima
mladima. Bihać jeste grad djece i mi danas pokazujemo sa ovim da je to tako. Obilježje maskiranja je izražavanje emocija i razmišljanja na spontan način, a mali anđeli na ovogodišnjim maškarama za naše gledaoce imali su i važne poruke. Šta želiš poručiti kao anđeo našim gledaocima? Pa da svi trebamo da budemo dobri kao anđeli. Gledali smo poručujem da budu dobri i da budu sam svoj kao, da gledaju sam svoje.